Aktuelni lider na tabeli nakon pet prvenstvenih pobjeda u nizu putuje u Danilovgrad u želji da nastavi pozitivnu seriju. Protivnik je jedna od rijetkih ekipa u ligi koja gaji dopadljivi ofanzivan stil igre, sigurno će biti ozbiljna prepreka. Još su svježa sjećanja na posljednji duel u Nikšiću koji je Sutjeska rješila u svoju korist 2:0, a šef struke Emilija Savović vjeruje u kvalitet svojih izabranika. Sve smo bliže tom konačnom cilju i uspjehu i nadam se da ćemo se posle ovog kola u subotu primaći još bliže, možda čak i već riješiti pitanje osvajača titule ove sezone. Četvrtoplasirani tim na tabeli pred svojom publikom igraće sa dva napadača, ali Sutjeska ima adekvatan odgovor, tvrdi Savović. Specifičan sistem za naše prilike, ekipa koja igra u rombu u sredini sa dva špica uvijek mogu da budu opasni prema naprijed, a isto tako imaju kvalitetnu ekipu, kvalitetnu sredinu terena, tako da mogu da i povežu pasove, dobru igru na sredini koju omogućava da se većim brojem igrača budu u završnici, ali mislim da mi gledamo sebe, svoj rad, svoje ciljeve i bez obzira na protivnika i na kvalitet protivnika, naša je obaveza da idemo na pobjedu i to će tako biti i ovoga puta. Pored Markovića u timu neće biti ni Marka Matanovića. Novicu Erakovića očekuje nešto duža pauza, dok se Vladimir Jovović priključio treninzima. Meč na stadionu Braće Velašević igra se u subotu od 18 sati.